Danas ću vam otkriti jednostavnu prihranu koju koristim za svoje biljke, posebno za krastavce, rajčice i paprike, jer ti plodovi zahtijevaju dodatnu pažnju kako se vrijeme bliži berbe. Ova prirodna otopina, koju koristim već godinama, rezultira izuzetno velikim i kvalitetnim plodovima. Također, važno je napomenuti da prihrana pomaže u održavanju plodnosti tla, nadoknađujući izgubljene minerale i poboljšavajući strukturu tla. Za pripremu otopine pomiješajte 1 žlicu drvenog pepela u pola litre tople vode. Drveni pepeo obiluje mineralima poput kalija, fosfora, kalcija i magnezija koji su ključni za rast i razvoj biljaka. Također poboljšava pH vrijednost tla i pomaže u kontroli štetnika i bolesti. Dodajte 1 žlicu jogurta u smjesu. Jogurt sadrži korisne bakterije koje poboljšavaju zdravlje korijena i povećavaju otpornost na bolesti, te dušik i fosfor koji pridonose rastu i razvoju biljaka. Dobro promiješajte smjesu, po potrebi je procijedite i razredite sa dodatnom litrom vode. Ova kombinacija čini izvrsnu prihranu za sve biljke. Preporučujem zalijevanje ovom otopinom 1 do 2 puta mjesečno. Dragi prijatelji, ako vam se svidio ovaj savjet, podržite nas lajkom i pretplatom na naš kanal. Besplatno je, a ne zaboravite podijeliti s prijateljima. Hvala vam puno, pozdrav!